Laži koje su izgovorili protiv vas možda su se činile moćnima, kao da imaju snagu promijeniti cijeli vaš put, ali bile su krhke poput papira. Svaka izgovorena neistina bila je samo prazan odjek, osuđen da se sruši pred nepromjenjivom snagom istine. Ova godina, 2025. obilježit će se kao godina u kojoj vaša istina blista tako intenzivno da proždire laži, razotkriva intrige, razbija spletke i pokazuje svima da božanska pravda nikada ne zakaže. Ovo nije samo još jedna godina, već ta godina, prekretnica koja redefinira vašu priču. To je godina obračuna kada sve što je bilo iskrivljeno počinje pronalaziti svoje pravo mjesto. Planovi koji su se krojili u sjeni protiv vas sada izlaze na svjetlo, ne da vas sruše, već da pokažu kako će ono što je bilo namijenjeno da vas povrijedi biti iskorišteno za vašu uzdizanje. Jeste li se ikada osjećali kao da nosite teret cijelog svijeta na svojim ramenima? Nosili ste optužbe, ogovaranja, osude, sve to u tišini. Nemojte se zavaravati, taj teret nikada nije bio znak slabosti. Naprotiv, bio je to vaš kovački oganj. Svaki udarac, svaka izdaja, svaki pokušaj da vas izbrišu, Bog je koristio kao gorivo za vaš rast. Mislili su da vas mogu zakopati, ali nisu znali da ste sjeme. Danas to sjeme nije samo niknulo, već cvijeta s korijenjem toliko dubokim i nepokolebljivim da ga nijedna oluja ne može iščupati. Ovo je godina u kojoj laži padaju na zemlju. Godina u kojoj će oni koji su kovali zavjere protiv vas vidjeti kako se njihovi planovi ruše. Godina u kojoj vaša svjetlost sja tako jako da oni koji su vas podcijenili više ne mogu ignorirati ono što Bog čini u vašem životu. Osjećate li to u zraku? Dogodila se promjena, transformacija u pozadini vašeg postojanja. Ovo je trenutak da preuzmete puninu svrhe koju vam je Bog namijenio. Zamislite ovo, dok ste se suočavali s izazovima, misleći da ste sami, nebo je bilo u pokretu. Svaka vaša suza bila je zabilježena, svaka riječ očaja bila je uslišana, svaka nepravda zabilježena. Bog nije samo promatrao, on je djelovao. Dok su oni planirali, on je pripremao teren za vaš trijumf. Ovo je godina u kojoj se božanska pravda ne samo pojavljuje, već se uspostavlja kao dominantna sila u vašem životu. Godina u kojoj se svaka laž razotkriva, svaki zli plan osujećuje, a svaki kamen na vašem putu postaje stepenica prema nečemu većem. Možda ste osjetili težinu čekanja, Božju tišinu u najtežim trenucima. Možda ste čak sumnjali, vidjeli on sve što se događa. Ali zapamtite ovo, Božja tišina nikada nije znak odsutnosti. To je razdoblje pripreme. Baš kao što je David bio pomazan u tišini prije nego što se suočio s Golijatom, baš kao što je Josip bio bačen u jamu prije nego što je postao drugi najmoćniji čovjek u Egiptu, i vi ste se pripremali za nešto veće. Mislili su da vas mogu pobijediti lažima, ali nisu znali da vas istina jača. Božanska pravda ne kasni. Dolazi u pravo vrijeme, kada su svi elementi usklađeni kako bi se vaša priča pretvorila u svjedočanstvo. Svaka osoba koja je sumnjala, svaki lažni osmijeh, svaka otrovna riječ postaće dokaz Božje moći u vašem životu. Ovo je godina u kojoj će sve što je bilo slomljeno biti obnovljeno, a ono što vam je ukradeno bit će vraćeno u dvostrukoj mjeri. Zamislite stol koji se priprema pred vašim neprijateljima. To nije stol sukoba, već stol slavlja. Psalam 23:5 nas podsjeća: pripremaš stol predamnom na oči mojim neprijateljima, mažeš mi glavu uljem, moj kalež preobiluje. Ove godine nećete samo sjediti za tim stolom, već će vaša pobjeda biti toliko veličanstvena da oni koji su sumnjali u vas neće imati druge opcije nego prepoznati Božju ruku u vašem životu. Sada je trenutak da ostavite teret laži iza sebe. Ovo je godina u kojoj ne samo da preživljavate, već napredujete. Ovo je godina u kojoj se ne samo dižete, već hodate s namjerom, snagom i sigurnošću,
da ste jedan od Božjih izabranika. Oluje koje su vas pokušale uništiti iskorištene su da vas oblikuju, a vatra koja je zapaljena protiv vas postala je oganj koji je ojačao vaš oklop. Neka laži padnu poput prašine. Neka se planovi protiv vas rasprše. Ovo je godina u kojoj hodate uzdignute glave, znajući da je ono što je Bog napisao o vama veće od bilo koje zavjere, veće od bilo koje neistine, veće od bilo koje sumnje koju su pokušali posaditi u vaše srce. Postoji sjaj u vama koji se ne može ugasiti. Postoji snaga u vama koja se ne može zadržati. I sada je trenutak da dopustite toj snazi i tom sjaju da vas vode prema svrsi koju je Bog pripremio za vas. Nije riječ samo o preživljavanju laži. Riječ je o tome da vidite kako istina pobjeđuje na tako moćan način da će svi oko vas svjedočiti što znači biti izabran od Boga. Dok planovi onih koji su vas podcijenili padaju, vaša svjetlost se uzdiže. Dok se laži raspadaju, istina postaje neosporna. Pozornica je postavljena i ovo je vaš trenutak da zasjate, ne zbog ljudskih zasluga, već zbog Božje milosti koja vas podupire. Možda su mislili da imaju kontrolu nad pričom, ali zaboravili su jedan detalj. Bog je autor vaše priče. Ono što slijedi nije samo zaključak, već veličanstven početak nečega većeg. Božanska pravda tek počinje djelovati u vašu korist. Postoji nešto duboko moćno u tome kako Bog pretvara nepovoljne situacije u prilike za rast i pobjedu. Ono što je izgledalo kao kraj puta, trenutak kada ste se osjećali najranjivijima i najporaženijima, zapravo je bio početak božanskog dijela. Bog ne samo da vidi što se protiv vas čini, već koristi to kako bi oblikovao ono što će se učiniti u vašu korist. Ova godina, 2025. godina je u kojoj planovi koji su bili smišljeni protiv vas postaju temelji svrhe koju je Bog zapisao za vaš život. Kada promatramo biblijske priče, vidimo obrazac koji se ponavlja. Bog ne samo da spašava svoje izabrane, već koristi same napade protiv njih kako bi donio otkupljenje i slavu. Uzmimo na primjer Josipa. Njegova su ga braća prodala kao roba, vjerujući da uništavaju njegove snove. Međutim, svaka njihova akcija, od prodaje do njegovog zatvora, približila ga je Božjem planu. U Postanku 50:20 Josip kaže svojoj braći: mislili ste zlo protiv mene, ali Bog ga je preokrenuo na dobro, kako bi se spasio život mnogima. Baš kao i Josip, sve što je bilo usmjereno protiv vas, sada se pretvara u nešto što djeluje u vašu korist. A što reći o Davidu? Progonjen od strane Šaula, koji je želio njegovu smrt, mogao je izabrati osvetu, ali radije je vjerovao Božjoj pravdi. U prvoj knjizi o Samuelu 24:12 David izjavljuje: neka Gospodin bude sudac između mene i tebe i neka mi se osveti za tebe, ali moja ruka neće biti protiv tebe. Ovo povjerenje u Boga da djeluje u vašu korist isto je povjerenje koje trebate imati ove godine. Ne trebate se boriti istim oružjem kao oni koji su vas napali. Bog vodi vaše bitke, a kada On djeluje, ishod je uvijek veći nego što biste mogli zamisliti. Oni su planirali protiv vas jer su podcijenili Božju moć u vašem životu. Vjerovali su da njihove riječi, laži i djela mogu definirati tko ste, ali zanemarili su ključnu činjenicu. Bog vas je već definirao. A tko može poništiti Božje planove? Izaija 14:27 nas podsjeća: jer Gospodin nad vojskama odluči tko će to poništiti. Njegova je ruka ispružena i tko je može povući. Svaka prepreka, svaka izdaja, svaka laž izrečena protiv vas bila je poput kamena postavljenog na vaš put. Ali umjesto da se spotaknete, koristili ste ih kao stepenice. Stepenice koje su vas odvele više, izvan dosega onih koji su vas pokušali srušiti. I najmoćnije od svega je to što taj uspon nije samo o vama. Radi se o onome što Bog čini kroz vas. Sjaj vaše pobjede ne samo da osvjetljava vaš put, već i razotkriva namjere onih koji su djelovali protiv vas.
Planirali su u tišini, misleći da su njihovi postupci skriveni, ali nas mudre izreke 26, 27 upozoravaju: tko kopa jamu, past će u nju. Ako netko kotrlja kamen, vratit će se na njega. Ono što nisu shvatili jest da je svaki plan koji su osmislili bio zabilježen na nebeskom sudu. Bog ne samo da je vidio, već sada ispravlja račune. Ovo je godina u kojoj se sve što je učinjeno protiv vas okreće protiv samih autora tih dijela. Ne zato što ste tražili osvetu, već zato što je Božja pravda savršena i neizbježna. Zamislite vagu koja je dugo bila neuravnotežena. Svaka laž, svaka riječ prezira, svaki pokušaj da vas izbrišu dodavao je težinu na jednu stranu. I dok se činilo da je neravnoteža trajna, Bog je tiho djelovao. Sada, u 2025. vaga se ispravlja. Nenasilno, već s božanskom preciznošću. Sve što je postavljeno protiv vas bit će upotrijebljeno za vaše uzdizanje. Izgradili su zamke, ali te zamke postaju okovi koji ih sada zarobljavaju. I dok se to događa, vi rastete. Ne na običan način, već sa snagom koja može doći samo od Boga. Nisu vidjeli proces, ali vidjet će rezultat. Strpljenje koje ste pokazali nije bila slabost, već priprema. Izaja 40:31 nas uvjerava: ali oni koji čekaju na Gospoda obnovit će svoju snagu. Podići će se s krilima poput orlova, trčat će, a neće se umoriti, hodati će, a neće klonuti. Ovo je godina u kojoj letite, ostavljajući iza sebe one koji su vas pokušali zadržati na tlu. I nije riječ samo o pobjedi. Radi se o pobjedi s milošću, s dostojanstvom, s uvjerenjem da Bog vodi vaše bitke. Ne trebate osvetu, niti zamjeranje, jer prava pobjeda ne treba potvrdu. Ona je sama po sebi očita. Vaša svjetlost bit će toliko jaka da je nitko neće moći zanemariti. Svaki lažni osmijeh, svaka riječ prezira, svaki gest izdaje bit će preobraženi u svjedočanstvo Božje vjernosti u vašem životu. Kako se uzdižete, scenarij se mijenja. Više nije riječ o onome što je učinjeno protiv vas, već o onome što Bog čini kroz vas. Vaša pobjeda nije samo osobna, ona je podsjetnik svima koji promatraju da Bog nikada ne napušta svoje izabrane. Postajete živi odraz Psalma 37:6 stih. On će izvesti tvoju pravednost kao svjetlost i tvoje pravo kao podne. Ove godine njihovi planovi ne samo da propadaju, već postaju instrumenti vaše uzvišenosti. I usred svega toga shvaćate da niste bili poraženi, već pripremljeni. Svaka suza koju ste prolili, svaki trenutak sumnje, svaka tiha borba iskorišteni su od Boga da vas ojačaju. Sada ne samo da hodate, već koračate s namjerom. Možda neće razumjeti kako se sve okrenulo u vašu korist. Ali vi znate, to je zato što Bog nije bio odsutan, nego je radio iza kulisa, usklađujući sve kako bi ove godine ono što se činilo nemogućim postalo neosporno. Ovo je godina transformacije. I transformacija je tek početak. Istina ima snagu kakvu laži nikada neće dostići. Dok se laži mogu činiti brzim i učinkovitima, one su krhke, oslonjene na nestabilne temelje i na one koji se hrane obmanom. S druge strane, istina raste tiho, s dubokim korijenjem, neosjetljiva na vrijeme i okolnosti. Ovo je godina u kojoj se istina, vaša istina, uzdiže kao svjetlost neporecive snage, osvjetljavajući i rušeći sve što je bilo izgrađeno protiv vas. Zamislite kako laži započinju, šapatom, insinuacijom, nečim što se u početku čini beznačajnim. Ipak, te sjeme laži šire se, zalijevaju ponosom, zavišću i strahom. Oni koji su planirali protiv vas, vjerovali su da njihove riječi imaju moć da vas unište. Okupljali su se u tišini, smišljali strategije i širili glasine, uvjereni da nikada nećete moći nadvladati utjecaj njihovih djela. Ali ono što nisu shvatili jest da je Bog sve promatrao. Svaka riječ, svaki čin, svaki plan bio je zabilježen na nebu. Mudre izreke 26,
27 nas podsjećaju. Tko kopa jamu, past će u nju. Ako netko kotrlja kamen, vratit će se na njega. Dok su oni planirali u tami, svjetlost istine bila je pripremljena da se pojavi, svjetlost tako snažna da sjene u kojima su se skrivali više nisu mogle postojati. Možda ste osjetili težinu laži, utjecaj iskrivljenih riječi i izdaje. Možda su vas ranile, izazvale vašu vjeru i natjerale vas da se pitate zašto morate prolaziti kroz toliko borbi. No, ono što tada niste znali jest da je svaki napad Bog koristio kako bi vas pripremio, ojačao vašu otpornost i oblikovao vaš karakter. Baš kao što se zlato pročišćava vatrom, tako ste i vi bili pročišćeni za nešto veće. Laži se mogu činiti moćnima, ali one su izgrađene na pijesku. Nemaju snagu trajanja. Isus nas na to upozorava u Mateju 7:26 i 27, govoreći o bezumniku koji gradi svoju kuću na pijesku. I pade kiša, nadođoše rijeke, puhnuše vjetrovi i udariše na tu kuću, i ona se sruši i velika bijaše njezina propast. Sada, u 2025. svjedočite ispunjenju te istine. Svaka laž izgovorena protiv vas ruši se pod težinom istine. Važno je razumjeti da laži ne opstaju same od sebe. Oslanjaju se na one koji ih podržavaju i šire. Oni su hranili svoje intrige, širili glasine i stvarali saveze kako bi vas srušili. No, ono što nisu očekivali jest da će ti isti savezi na kraju propasti, da će njihove riječi izgubiti snagu i da će se sustav koji su izgradili za vašu štetu okrenuti protiv njih samih. Dok ste vi ostajali tihi, suočavali se sa svime bez osvete, Bog je djelovao. On je pomicao dijelove nevidljivo, poput velikog stratega koji točno zna pravi trenutak za djelovanje. Sada, ono što su posijali počinje donositi plodove, ali ne plodove koje su očekivali. Galačanima 6:7 nas podsjeća: ne varajte se, Bog se ne da izrugivati, što tko sije, to će i žeti. Sjeme koje su posijali na tlu laži sada izrasta u posljedice koje nisu mogli predvidjeti. Zamislite ovo. Zidovi koje su izgradili od laži i manipulacija kako bi vas ograničili i zarobili, sada se urušavaju ciglu po ciglu. I dok se ti zidovi ruše, oni otkrivaju ne samo istinu, već i namjere svakoga tko je pokušao raditi protiv vas. Nema više skrivanja. Svjetlost istine je neumoljiva i kada ona sja, ništa ne može ostati skriveno. Istina ne samo da razotkriva, ona također oslobađa. Ivan 8:32 nas uči: i upoznat ćete istinu, i istina će vas osloboditi. Ovo je godina u kojoj osjećate kako se težina laži uklanja s vaših ramena. Lanci sumnje, straha i boli se lome i konačno doživljavate slobodu koja dolazi s življenjem u punini istine. Nije važno koliko su vas pokušali ušutkati, istina je uvijek imala svoje mjesto u Božjem planu. U međuvremenu, oni koji su podržavali laži sada se suočavaju s težinom svojih vlastitih dijela. Riječi koje su nekada izgovarali s lakoćom sada se vraćaju kao neumoljivi odjek, podsjećajući ih na svaki izbor koji su donijeli. Možda će pokušati opravdati, umanjiti ili čak poreći ono što su učinili, ali istina je jasna i ne može biti ušutkana. Možda se pitate zašto se sve ovo dogodilo? Zašto ste morali proći kroz toliko iskušenja? Odgovor leži u svrsi. Bog ne samo da dopušta izazove, On ih koristi kako bi nas pripremio. Baš kao što je Josip bio izdan od svoje braće kako bi kasnije spasio svoju obitelj, i kao što je David izdržao Šaulove napade prije nego što je postao kralj, i vi sada vidite kako se božanski plan odvija u vašem životu. Ovo je godina u kojoj vaša snaga neće biti samo prepoznata, već i proslavljena. Oni koji su vas pokušali srušiti neće moći ignorirati ono što Bog čini kroz vas. I najvažnije, ta pobjeda neće biti samo osobna. Ona će biti živo svjedočanstvo Božje moći, dokaz da On nikada ne napušta svoje izabrane.
Vaš život postaje odraz psalma 37:6 stih. On će izvesti tvoju pravednost kao svjetlost i tvoje pravo kao podne. Laži padaju, ali vaša svrha raste. Sve što je učinjeno protiv vas sada se pretvara u nešto što djeluje u vašu korist. Ovaj trenutak nije samo o dokazivanju neistinitosti laži. On je o uzdizanju istine. Ove godine vaša priča postaje neporecivi dokaz da Bog uvijek djeluje u korist svojih izabranika. Pripremite se, jer ovo nije samo prekretnica. Ovo je tek početak božanskog dijela u vašem životu. Vatra koju su zapalili da vas unište nije vas progutala, već vas je promijenila. Dok su u tajnosti kovali planove, nadajući se da ćete biti svedeni na pepeo, Bog je tu vatru koristio kako bi oblikovao nešto novo u vama. Kao što se zlato pročišćava najintenzivnijom toplinom, vaš život je bio rafiniran. Svaki udarac, svaka izrečena laž, svaki pokušaj da vas sruše postao je gorivo za vaš preobražaj. Postoji nešto duboko i moćno u ideji da se oblikujemo kroz vatru. To nije lagan proces. On je bolan, intenzivan i zahtijeva otpornost za koju možda niste ni znali da je posjedujete. Ne, upravo se u toj vatri oblikuje karakter, stvara snaga i izgrađuju oni koji su izabrani od Boga. Ovo je godina u kojoj shvaćate da vatra koja je zapaljena protiv vas nije bila tu da vas uništi, već da vas transformira u nešto što nitko ne može srušiti. Sjetimo se biblijskih primjera u kojima je Bog koristio naizgled nemoguće situacije kako bi otkrio svoju slavu. Sadrah, Mezak i Abednego bili su bačeni u užarenu peć jer su odbili klanjati se drugim bogovima. Vatra je trebala biti njihov kraj, ali umjesto toga postala je pozornica za čudo. U Danijelu 3:25 kralj Nabukodonosor zbunjeno izjavljuje: Gle, vidim 4 čovjeka odriješena kako hodaju usred vatre i nisu ozlijeđeni, i 4. je nalik sinu bogova. Na isti način, dok ste vi prolazili kroz vatru, Bog je bio s vama, osiguravajući da ne samo preživite, već izađete jači. Ljudi koji su zapalili vatru u vašem životu možda su mislili da su u kontroli. Vjerovali su da će patnja koju su uzrokovali biti dovoljna da vas zaustavi, ali podcijenili su snagu Božje svrhe. Nisu razumjeli da će ista toplina koju su namjeravali iskoristiti za vašu propast, Bog koristiti za vaše uzdizanje. Kao što Izaija 54:17 izjavljuje: Nijedno oružje skovano protiv tebe neće uspjeti. Bez obzira na to koliko se trudili, sile koje djeluju protiv vas nikada neće nadmašiti Božju moć. Ta vatra kroz koju ste prolazili nije bila samo test, bila je proces. Kroz nju ste bili pripremani za nešto veće. Dok su plamenovi rasli, Bog je uklanjao sve što nije služilo vašoj svrsi. On vas je oblikovao, brusio, i rezultat je nešto što oni koji su vas pokušali srušiti ne mogu razumjeti. Mislili su da ćete izaći slomljeni, ali vi ste izašli jači, cijeliji i otporniji nego ikad prije. Postoji snažna metafora u stvaranju mača. Da bi metal postao oštar i snažan, mora biti zagrijan do točke topljenja, a zatim iznova i iznova udaran. Proces izgleda surov, ali je ključan da bi oštrica dobila svoju formu i snagu. Na isti način, vatra kroz koju ste prolazili nije bila kaos, bila je svrha. Bog vas je oblikovao, jačao i pripremao za veće bitke koje dolaze. Sada ne samo da nosite ožiljke te vatre, već i snagu koju vam je dala. Vaša otpornost je poput naoštrenog mača, spremna da probije svaki izazov koji se pojavi na vašem putu. I najljepše od svega, ta snaga nije samo za vas. Vaše putovanje, vaše svjedočanstvo postalo je inspiracija za sve oko vas. Svaki put kada ustanete, dokazujete da, bez obzira na intenzitet vatre, oni koji su izabrani od Boga uvijek izlaze jači. Zamislite kako se sada osjećaju oni koji su planirali protiv vas. Očekivali su da će vas vidjeti kako padate, očekivali su da će vas plamenovi uništiti. Ali umjesto toga,
svjedoče nečemu što ne mogu objasniti. Vatra koja je trebala biti vaša propast postala je katalizator za vaš uspon. Oni vas vide kako stojite, nepokolebljivi, i ne mogu razumjeti kako je to moguće. I upravo to se događa kada Bog ima kontrolu. On preobražava ono što je bilo planirano da vas povrijedi u nešto što vas uzdiže. Poslanica Rimljanima 8:28 nas uvjerava. Znamo da Bog u svemu djeluje na dobro onih koji ga ljube, onih koji su pozvani po njegovoj namjeri. Ništa od onoga što ste prošli nije bilo uzalud. Svaki trenutak boli, svaka borba, svaki gubitak bio je iskorišten da oblikuje nešto veće. Sada ste u poziciji snage. Ne zato što je bilo lako podnijeti vatru, već zato što je ona otkrila tko ste zapravo. Vi niste definirani lažima koje su izgovorene protiv vas, niti pokušajima da vas sruše. Vi ste definirani Božjom svrhom, a ta svrha je nepokolebljiva. Ožiljci vatre nisu znak poraza, oni su znak pobjede, dokaz da ste prošli kroz proces i izašli jači. Ono što su mislili da će biti vaša propast, zapravo je postao vaš preporod. Sada hodate s uvjerenjem da ne postoji vatra koja može uništiti one koje Bog štiti. I više od toga razumijete da ono što se činilo izgubljenom bitkom zapravo je bila božanska priprema. I dok hodate prema svrsi koju vam je Bog namijenio, oni koji su vas pokušali srušiti ostaju zarobljeni u vlastitim djelima. Vatra koju su zapalili sada ih okružuje, razotkrivajući njihove namjere i otkrivajući njihove slabosti. Mudre izreke 26:27 se ponovno ispunjavaju. Tko kopa jamu, past će u nju. Ako netko kotrlja kamen, vratit će se na njega. Sada, vatra koja vas je nekada prijetila uništiti više nije nešto što vas plaši. Ona je svjedočanstvo onoga što ste nadvladali i onoga što je Bog učinio u vašem životu. Svaki korak koji napravite dokaz je da ništa ne može zaustaviti one koji su utvrđeni u Božjoj svrsi. Vaša snaga je nepokolebljiva, vaša vjera je čvrsta, a vaša svjetlost sjaji jače nego ikad prije. Dok se drugi možda boje vatre, vi je prihvaćate. Ne zato što je laka, već zato što znate da je Bog uvijek s vama usred plamena. Baš kao što su Sadrah, Mezak i Abednego hodali u peći netaknuti plamenovima, i vi ste izašli neozlijeđeni, ojačani i spremni osvojiti sve što vam je Bog pripremio. Vatra je bila samo početak. Transformacija je sada potpuna. A sada nastavljate dalje, ne samo kao netko tko je preživio, već kao netko tko je obnovljen usred plamena. Ono što dolazi veće je jače i snažnije od svega što ste do sad iskusili. Svaki korak koji ste do sada poduzeli bio je priprema. Svaka suza, svaka bitka i svaka tiha borba postali su temelji za nešto veće. Ovo je trenutak koji ste čekali, godina u kojoj nećete samo preživjeti, već i trijumfirati. Ne zbog vlastitih zasluga, već zato što je Bog odlučio da ovo bude vaša sezona pobjede. Sada hodate prema punini svrhe koju je On zapisao za vaš život, a nitko ne može zaustaviti ono što je Stvoritelj namijenio. Zamislite stol koji se priprema pred vama. Ovo nije samo simbolična slika, već stvarno obećanje. Psalam 23:5 nas podsjeća. Pripremaš stol predamnom na oči mojim neprijateljima, mažeš mi glavu uljem, moj kalež preobiluje. Ovo je godina u kojoj ćete sjesti za taj stol gdje će vaša pobjeda biti slavna, ne kao čin osvete, već kao svjedočanstvo Božje moći i vjernosti. Ljudi koji su sumnjali u vas, koji su vas pokušali uništiti, neće moći ignorirati ono što Bog čini u vašem životu. I najmoćnije od svega, vaša pobjeda neće biti samo nad okolnostima, već će biti odraz nečega vječnog. Svaka bitka koju ste vodili sada ukazuje na veći cilj, nešto što nadilazi sadašnjost i ostavlja trag u vječnosti. Vaše putovanje je povezano s nečim božanskim, nečim što će odjekivati zauvijek.
Oni koji su planirali protiv vas, vjerovali su da njihovi postupci mogu definirati vašu priču. Mislili su da njihove riječi imaju moć diktirati vaš put. Ali nisu shvatili da je Bog već napisao vašu sudbinu. Jeremija 29:11 kaže: Jer ja znam naume koje imam za vas, govori Gospodin, naume mira, a ne zla, da vam dam budućnost i nadu. Božji planovi za vaš život oduvijek su bili veći od bilo kakvog pokušaja da vas povrijede. Ovo je godina u kojoj hodate s povjerenjem. Ne s arogancijom, već s povjerenjem koje dolazi iz spoznaje da ste jedan od Božjih izabranika. Ne trebate se opravdavati niti dokazivati bilo što bilo kome. Vaša pobjeda sama će govoriti za sebe, a svjetlost koja zrači iz vas bit će nemoguće ignorirati. Prepreke koje su nekoć izgledale nepremostivo sada postaju stepenice. Svaki kamen koji je bio postavljen na vaš put kako bi vas srušio sada se koristi za vaše uzdizanje. Bog ima nevjerojatnu sposobnost pretvaranja teškoća u prilike. Baš kao što je Josip bio uzdignut na položaj moći nakon godina iskušenja. I vi ćete vidjeti kako je sve što ste prošli bilo priprema za nešto veličanstveno. I dok se uzdižete, shvaćate da vaša pobjeda nije samo o vama. Ona je svjedočanstvo. Ona je podsjetnik svima oko vas da je Bog vjeran i da nikada ne napušta svoje izabranike. Vaš život postaje živući dokaz Psalma 37:6 stih. On će izvesti tvoju pravednost kao svjetlost i tvoje pravo kao podne. Ovo je trenutak da ostavite prošlost iza sebe. Ne zato što biste trebali zaboraviti što se dogodilo, već zato što sada razumijete da je sve to bio dio plana. Svaka izdaja, svaki izazov, svaki gubitak korišteni su kako bi vas oblikovali. Bog je sve to koristio da vas pripremi, da vas ojača i da osigura da kada trenutak dođe, budete spremni zauzeti mjesto koje vam je On pripremio. Sada hodate s namjerom. Više nije riječ o dokazivanju onima koji su sumnjali u vas. Više nije riječ o odgovaranju na kritike ili suočavanju s onima koji su vas podcijenili. Radi se o življenju punine onoga što Bog ima za vas. Radi se o prihvaćanju poziva i koračanju putem koji je On odredio. I najnevjerojatnije od svega, dok hodate, Bog priprema nešto još veće. On vas ne samo doveo do ovog trenutka, već vas nastavlja voditi. Poslanica Filipljanima 1:6 nas uvjerava: Onaj koji je započeo dobro djelo u vama, dovršit će ga do dana Krista Isusa. Ono što je Bog započeo u vašem životu još nije završeno. Ovo je samo početak nečega što će i dalje rasti, cvjetati i utjecati na sve oko vas. Dok nastavljate naprijed, oni koji su pokušali raditi protiv vas bit će zatečeni. Neće razumjeti kako je sve ovo moguće. Vidjet će da njihovi pokušaji da vas povrijede nisu samo propali, već su iskorišteni da vas podignu još više. I to neće biti nešto što ćete morati objašnjavati. To će biti očito svima. I tako nastavljate hodati, znajući da niste sami. Bog je s vama u svakom koraku, u svakoj odluci, u svakom trenutku. On otvara vrata koja nitko ne može zatvoriti, usklađuje prilike koje nitko ne može blokirati i osigurava da sve što je obećano bude ispunjeno. Ovo je godina u kojoj nećete samo preživjeti, već ćete napredovati. Ovo je godina u kojoj vaša svjetlost sja jače, ne zato što ste to tražili, već zato što je Bog odlučio da budete istaknuti. I dok se to događa, shvaćate da prava pobjeda nije u uništavanju onih koji su pokušali raditi protiv vas, već u potpunom življenju onoga što Bog ima za vas. Pobjeda koju sada doživljavate je vječna. Ne radi se samo o materijalnim blagoslovima ili zemaljskim uspjesima, već o nečemu što ide dalje. Radi se o življenju u punini božanske svrhe, znajući da je sve što ste prošli korišteno za veće dobro. Poslanica Rimljanima 8:28 kaže: Znamo da Bog u svemu djeluje na dobro onih koji ga ljube,
onih koji su pozvani po njegovoj namjeri. Ovo je godina u kojoj se to obećanje ostvaruje u vašem životu. Dok nastavljate hodati, svijet će promatrati. Neki s divljenjem, neki s iznenađenjem, a možda i neki s kajanjem. Ali ništa od toga nije važno. Ono što je važno jest da znate da je ovo godina u kojoj se sve mijenja. Ovo je godina u kojoj koračate prema vječnom cilju koji vam je Bog pripremio. I dok hodate, ostaje jedna sigurnost. Najbolje tek dolazi. Ono što je Bog započeo u vašem životu tek